Ova jutarnja molitva Isusu već mi je mnogo puta donijela mir, snagu i blagoslov. Naučila me predati svoj dan njemu prije nego započne i svaki put iznova osjetim da nisam sam. Zato je želim podijeliti s vama. Ako je izmolite sa mnom iskreno i iz srca od početka do kraja, vjerujem da će i vašem danu donijeti isti mir, nadu i Isusovu blizinu. Krenimo zajedno u njegovo ime. Dragi moj Isuse, hvala ti za ovo jutro. Hvala ti za svjetlost koja me budi i podsjeća da si ti svjetlo svijeta. Hvala ti što mogu disati, vidjeti, čuti, misliti i osjećati. Hvala ti što me poznaješ do srži, a ipak me voliš bez uvjeta. Oprosti mi, Gospodine, za sve ono što ću danas reći, misliti ili učiniti, a što te ne proslavlja. Već sada te molim za oprost jer znam koliko mi je potrebna danas tvoja milost. Drži me, Isuse, daleko od svake opasnosti i zla i vodi me putem koji vodi u mir. Pomozi mi započeti ovaj dan s radošću i zahvalnošću. Neka moj bude čist, a srce otvoreno da čujem tvoj tihi glas. Kada dođu brige, podsjeti me da ti imaš sve pod svojom kontrolom. Kada me nešto zaboli, da se sjetim da si ti moj iscijelitelj. Kada posumnjam, da znam da si ti moja nada. Upotrijebi me, Isuse, kao svoje oruđe, da budem blagoslov onima koje danas susretnem. Daj da moje riječi donesu ohrabrenje, a moje ruke pomognu onima koji su slabi. Kad padnem, podigni me da i ja mogu podići druge. Molim te i za sve koji su izgubili vjeru, koji te ne poznaju ili misle da su zaboravljeni. Dotakni njihova srca, Gospode, i pokaži im koliko ih voliš. Zahvaljujem ti, Isuse, jer znam da si Bog koji mijenja ljude i okolnosti. Blagoslovi moju obitelj, moje prijatelje i svakoga tko sada sluša ovu molitvu. Neka svatko od nas osjeti tvoj dodir, tvoju prisutnost i tvoj savršeni mir. Tebi predajem od početka do kraja ovaj dan, moj Gospode i Spasitelju. Amen.